Već je blizu dan Gospodnji kad će s neba doći spas. Danas predaj srce Bogu, slušaj njegov tihi glas. Život može brzo proći, nitko ne zna kad će kraj. Zato danas dođi Kristu i svoj život njemu daj. Dođi dok još nije kasno, primi poziv milosti. Danas je trenutak pravi, dođi danas, dođi ti. Da li si spreman ti? Da li si spreman ti? Božji duh te zove, sad je čas. Dođi danas, primi vječni spas. I sve je više vjernika, mnoštvo muževa i žena pridruživalo se Gospodinu, tako da su čak na ulice iznosili bolesnike te ih postavljali na postelje i nosila, da barem sjena Petrova dok je on prolazio padne na nekoga od njih. Djela 5. poglavlje 14. i 15. redak. Neograničene zalihe misionarskog duha. Posljednje riječi što ih je Krist uputio svojim učenicima bile su: idite po svem svijetu i propovijedajte radosnu vijest svakom stvorenju. Marko 16. poglavlje 15. redak. I šireći svoje ruke nad njima, blagoslivljajući ih, on se uznio na nebo, okružen vojskama nebeskih anđela koji su ga pratili na njegovu putu do Božjeg prijestolja. Njegovo posljednje poslanje što ga je uputio svojim učenicima učinilo ih je silom gdje god bi njegovo evanđelje, radosna vijest, stiglo po svijetu. Bila je to posljednja Kristova želja i zavjet njegovim sljedbenicima koji su hodili s njim tijekom godina njegove zemaljske službe i onima koji će vjerovati njemu preko njihove riječi. Njegova je prva zadaća na nebu bila u skladu s njegovim posljednjim poslanjem na zemlji, jer je poslao obećanje očevo da se izlije na njih. Na dan Pedesetnice Sveti Duh se izlio na učenike koji su molili i oni su svjedočili svima o izvoru tog dara gdje god su išli. Misionarski se duh izlio u neograničenim količinama i učenici su svjedočili o raspetom i uskrslom Spasitelju i osvjedočavali svijet o grijehu, pravednosti i sudu koji dolazi. Činili su upravo ono što im je uskrsli Gospodin naložio da čine i počeli su od Jeruzalema objavljivati evanđelje u mjestu u kojemu je postojala najveća predrasuda i u kojemu su prevladavale najveće zablude u pogledu na onoga koji je bio raspet kao razbojnik. 3000 su primili vijest i obratili se. Oni se nisu obeshrabrili zbog progonstva, zatvaranja i smrti, već su nastavili hrabro govoriti riječi istine, prikazujući Židovima djelo, poslanje i službu Krista, njegovo raspeće, uskrsnuće i uzašašće. I vjernici su se svakodnevno umnažali u stadu Gospodnjem, muškarci i žene. Radost, mir, ljubav i obilje Božjih blagoslova želim svima u novom danu.